Ćao svima, sam Darko i gledajte novu epizodu na kanalu DUMDUM. Navikli ste da vidite mačku kuglu na strelištu, sada nismo na strelištu, jer smo kod mene kući. Ovo je mačka Lana, to je moja mačka, ona ima 13 punih godina. Mnogo je dobra maca, isto kao i kugla, apsolutno. Tako da je ona evo sad ovdje gost u ovom videu. E, u svakom slučaju, da iskoristim ovo loše vreme napolju polju, pada kiša, sneg, šta god da je, da razgovaram o nekoj temi o kojoj dobijam dosta, dosta pitanja. To je dobijam dosta pitanja na tu temu. Koji je pištolj najbolji? Pa ne postoji odgovor na to pitanje. To je kao kad bi nekoga pitali koji je, e, koji je automobil najbolji. Zavisi, zašto vam potreban automobil kakav želite. Baš tako isto se odnosi i na oružje. Znači, zašto vam je potrebno oružje? I kada vi znate zašto vam je potrebno oružje, onda možete da odredite koji bi možda pištolj bio e, dobar za vas. E, evo da počnemo ovako. Prvo od toga e, zašto vam treba oružje? To je neko osnovno, osnovno osnovni postulat. E, ako vam treba oružje čisto zato što volite da imate oružje, znači ni za ličnu bezbednost, ni ne planirate gdje često u streljanu, ne planirate da se bavite streljaškim sportom, ništa od toga, samo želite da imate oružje. Jednostavno, Bože moj, živimo na Balkanu, svi narodi Balkani, i Srbi i Hrvati i Bošnjaci i Crnogorci, i Makino, svi vole oružje, tako da e, volite da imate oružje u kući, to znači, možete da nabavite bilo koje oružje. Ukoliko želite da to bude nešto jeftinije, najjeftinija solucija vam je zastav M70 u kalibru 7.65. Jednostavno, najjeftinije na tržištu, ljudi ga i poklanju besplatno, pa drugi ljudi ne žele ni da ga uzmu besplatno. Tako da možete ga nabaviti besplatno ili do 30 evra bez problema možete nabaviti neki zastavin na M70 u kalibru 7.65 ukoliko samo volite da imate oružje kod kući. Pošto je takvih malo, odnosno nije malo, to je kriterijum, hoću da kažem kriterijum nije... Uh, sa nekim zahtevima, odnosno samo želite da imate oružje. Sljedeći kriterijum je lična bezbednost. E, ajmo da govorimo o tome. Ajde ti malo da se skloniš, dosadna si. <laughs> ovaj... Ukoliko e, vam je život ugrožen, osjećate se da je ugrožen život, imate, živite u nekom kraju gdje su česte pljačke ili tome slično, bavite se nekim poslom gdje ste e, na meti e, možda nekih idiota, nije ni bitno, potrebno je oružje za ličnu bezbednost. Sada i možete da dobijete, bilo ono problem u registraciji ljudima su oduzimali, sada već počinju da budu e, policijske uprave policijske stanice blagonaklone po tom pitanju, sve više i više, e, tako da nije problem dobiti oružje za ličnu bezbednost. E, ukoliko je potrebno je za ništa, ne gledajte ispod kalibra 380 ACP, odnosno ispod kratke devetke. Pa čak i kratka devetka, ali u kratkoj devetci nemate neki veliki izbor, čak i novih pištolja kod nas na tržištu. Var pričam za tržištu Srbije, ne znam kako je u regionu. E, I ne opravdavaju toliko veliku cenu koliko i koštaju u tom kalibru. E, nešto najjeftinije što možete naći u tom kalibru je zastav 50 70 onaj 765, on se pravi u 380 ACP. Ili recimo vojno državni, Uh, onaj FN hil x 22 i on ga ima u kalibru 760, to je, pardon, 380 ACP, radili smo na kanalu, znate kakve je to i što to su neke najjeftinije solucije. Ali, kažem, nemate ni izbor municije, imate FME zrna koja su nikakva za samodbranu, tako da je najbolje za samodbranu, kao i u svetu, je uh, kalibar 9 mm 9 puta 19, 9 lugir, 9 para, duga devetka, kako god ga nazvali, sve je to jedno, jedno te isto zrnosno, jedan te isti metak. To je nešto neprihvatljivo sam odbrano iz više razloga. Prvo, dostupnost municije. Razne vrste zrna u raznim gramažama. Veliki kapaciteti okvira kod pištolja. Naravno, postoji bolje oružje za samodbrnu, kao što je recimo četiri, ovaj, pardon, 357 Magnum 44, ali opet to je kapacitet burenceta ograničavajući faktor, imaju veliki odskok i tome slično. 9 mm i ono što bih ja preporučio za neku samodbrnu, odnosno ukoliko neko nabavlja oružje za ličnu bezbednost. Najjeftinija solucija tu vam je svakako opet nešto od zastavenih proizvoda. E, on mora da zadovolji kriterijum da bude pouzdan i da e, se utrenirate sa njim. Odnosno da idete u i na strelište, da znate da pucite da ga, koristite zlu netrebalo. Zato ga i nabavljate naravno. E, Najjeftiniji zastavni proizvod koji je dovoljan za samoodbranu je M70A u kalibru 9mm koji smo vi naravno i predstavljali na kanalu. E, radi odlično, ja sam ispucao sa njim na strelištu brdo municije, bez ikakvog problema i naravno ljudi koji dolaze na rekreativne gađenja, radi bez ikakvih problema. Zašto dajem prednost s njemu odnosno na CZ99? Pa vidjeli ste da CZ99 jako ima veći kapacitet okvira, prikladniji za te samoodbrmene situacije, E, nepouzdanje, e, odnosno svi mode, modeli posle 90-ih, to je posle 90-91. godine, imaju velike probleme sa kvarovima. Vi ukoliko imate oružje sa modbranom, očekujem da idete u straljanju da vežbate sa tim oružjem, oružje. Životni vek je 2, 3 hiljade, 4, 5 metaka i dolazi do pucanja raznih opruga po tom pištolju. Zamislite da vam pukne neka opruga u toku e, situacije od kojom zavisi život. U toku situacije od koje vam zavisi život. Ne daj Bože. Zato ne preporučujem CZ. Mnogi sada se ne služu sa mnom, bla, bla, bla. Ne, verovatno u 99,99% ,99 slučajeva neće ništa da se desi, ali ako se kojim slučajem desi, poznat je po tome da pucu razne opruge, vi imate zastoj i ne daj Bože, izgubite svoj život. Zato neka najjeftinija solucija, kažem, uh, uh, M70A u kalibru 9 mm. Uh, od novih pištolja, naravno mogu i neki stari pištolji koji su malo skuplji, recimo meni jedan od omiljenih pištolja je i moj uh, FN, uh, to jest Browning HP, Fabrique Nacional uh, High Power. E, zaista, opisivali smo baš i ovaj primjerak na kanalu, zaista pištolj koji je izuzetno pouzdan, dosta metaka sam ispucao iz njega, kapacitet okvira 13 komada, zato je i high power, e, lepo leži u ruci, lepo se kontroliše, e, solidne nišane ima, veoma, veoma pouzdano oružje, jedan od najuspešnijih patenata Johna Browninga u njegov posljednji patent. U svakom slučaju kažem, ali to je već malo neka skuplja solucija, jer neki primjerci novi koštaju puno, a stari se prodaju malo po većim cenama, zato su već kolekcionarski primjerci, tako da je to malo skuplja, skuplja varijanta. I opet je staro oružje, možda dođe do neko, da pođe nešto po zlu. Ono što ja ne primam pare od češke zbrojevke, daleko od toga, ali koristim, P09. Ja njega koristim za takmičenje, doći ćemo i do toga, za mnoge stvari je on dobar. E, e, što se tiče samo odbrane, izuzetno, izuzetno sposobno oružje. Kapacitet okvira 19 metak u kalibru 9 mm, pouzdano radi bez ikakvih problema. Ovaj ovdje, trenutno ispred vas, je ispalio preko 40.000 metaka bez jednog jedinog problema. Tragovi koreći je naravno postoje, ali vidite ovo, nema nikakvih luftova još uvijek. Sve funkcioniše na njemu besprekorno. Zaista ja, lično kao korisnik, toplo, toplo preporučujem češku zbrojku, pogotovo uh, modele P09, ali i P07. P07 nismo radili i na kanalu, radit ćemo uskoro. I uh, mislim da je za neku, kažem, samodbranu P07 nešto idealno. Kapacitet okvira 15 komada, kompakt pištolj, mali pištolj. Isto je konstrukciji kao je samo kraća cev i kraći rukohvat, znači bukvalno je ovako izgleda, je, ovih je dimenzija. Isto će da radi pozor, zato što je to isti pištolj, kažemo ovo je 40.000 metaka. I njegova cena u Srbiji je neverovatno niska. Trenutno, čovjek koji je pre neki dan kupio P07 i došao je na strelište da proba, platio je 56.000 dinara. 56.000 dinara. To je negde oko, proračunajte, podelite 56.000 sa 117 i toliko ćete dobiti u evrima, ko želi u evre, ne zna koliko to iznosi u dinare, podelite sa 117, 56.000, pa ćete da vidite koliko je to u evrima. Zaista u Srbiji nešto trenutno najpovoljno od oružja. Zastavim CZ99 ili ti 3999, 339 ke ili 99 koštaju, mislim, 55-56 hiljada dinara. Zbrojevka P07 košta 56 hiljada dinara. Zaista, zašto bi kupovali nešto što nije pozdano kad imate takav kvalitet za taj novac? Naravno, u tom rangu postoji drugi pištolj, ukoliko je Striker Fire pištolje, to je naravno 50C ili 50F. 50C je pogodniji za samodbrambene situacije, ovaj, zato što je, kažem, manji i kraći, a ja dovoljan kapacitet okvira, isto odlično pišlo, samo što je Striker Fire malo tvrđi okidač uh, sa sakrivnim udaračem. Zatim, naravno, tu su Glock 17 koji je ultra, ultra pouzdan pištolj, to što se o meni ne sviđa lično zbog dizajna i svega, to ne veze s mozgom, to je, uh, da, činjenica stoji da je to neverovatno kvalitetan pištolj. Zatim imate i druge pištolje, naravno, imate Beretu APX koji je izuzetno odličan i to sam vam na kanalu. Brdo pištolje sam vam predstavljen na kanalu koji su dobri i međutim, ovdje kažemo nešto što je za kategoriju samoodbrane, za ličnu bezbednost, nešto odlično, a ne košta puno. To je zaista češka zbrojovka P07 ili p c nema dalje od toga. Ali preporučujem ipak otvoren udarač, manje šanse za bilo kakve zastoje, lako se otklanjuju, ali kažem ja, evo, 40.000 metaka, vidite koliko je prljav gore e, kod usta cevi, zato što je korišten dosta skoro iz ovog mikroronija, pucalo se puno na strelištu, tako zato je prljav, treba da se očisti, trpi neodržavanje jednom, to je ide na moju sramotu, nije očišćene 3.500 metaka, nije uopšte niti na i funkcioni je bez ikakvih problema. Zaista, iz nekog mogličnog iskustva, ovo je nešto trenutno po meni najbolji u toj kategoriji za za sam 07 kažem, p malo glomazniji, ali P07 je za to zaista, zaista savršen. E, mnogi me pitaju da li može oružje na crni barut, pa ne može, to nije oružje kategorije B i ne možete ga koristiti za samodbrnu. Svakako da je revolver na crni barut izuzetno sposoban da se odbranite, e, e, ali nije dozvoljeno po zakonu, tako da to ne možete da koristite. Uh, što tiče revolvera za samoodbranu, ja ne volim zato što imaju odskok i imaju mali kapacitet uh, doboša, šest ili pet komada, zavišće da je 357 magnum, 44 magnum i tome nešto slično, zaista je malo. Neko pita Desert Eagle za samoodbranu, naravno, pogodite nekog <laughs> kraj priče, ali masivan trza i skupa municija, ne možete i natrenirati s njim. Znači, morate kod oružja za samodbranu da ga naučite da ga dobro koristite u strljali, strljali na strelištu, potražite pomoći instruktora, naravno, nemojte nikako sami da izmišljate nešto, i da bude pouzdani u kalibru 9 mm. To sam sveo, eto vama, P07 ili P09 ili P10C, za novac, naravno, postoje skuplji pištolji, ukoliko vam se sviđa, možete da izvodite, naravno, rekao sam, Beretta PX, Glock 17, možete da kupite nešto i u 10 mm, kao što na što sam predstavljali na kanalu. Ali, kažem, ovo je nešto što je, po meni, trenutno, zadovoljava sve kriterijume i to je to. Zatim, ukoliko vam treba oružje, volite mnogo da pucate i želite da idete često na strelišta ili idete često u streljane i trebamo oružje koje će nam radi pouzdano. Opet se svodimo tu na uh, odnos cene i kvaliteta, to je Zbroevka. Uh, postoje naravno bolji uh, bolja oružja, postoje naravno kvalitetnije napravljeno oružje, Zbroevka nije najbolji proizvođač oružja na svijetu, kvalitetniji, jedan je od, ali nije naj, ali nudi najviše za odnos cene i kvaliteta, zaista. Uh, opet se tu nadovezujemo na Zbroevkin modele P09, P07, 50C Naravno, zašto da ne, za odlazak na strelište i takmičarski modeli doći ćemo do takmičenja, kao što su Shadow 1 ili Shadow 2. Naravno, zaboravio sam, ukoliko volite, isto za prethodnu kategoriju samoodbrane, isto zbrojka 75, zbrojka 85, isto su vrhunski pištolji koji funkcionišu, pištolji koji nisu polimerski, nego čelični. Hoćete čelične, imate zbrojovku 75 koji isto nisu skupi, rekli su oko 70-ak možda i manje ali rekao sam ono što ja mislim da je po meni najbolje. Za taj odlazak u Storiljanu, ukoliko planirate da pucate ne znam, hiljadu, dve metaka godišnje, nebitno, opet vam treba nešto pouzdano. Opet tu nemamo ništa od domaćih proizvođača. Zaista, e, kako da kažem, e, taj CZ99 podložen je kvarovima. Koliko god vi mislite da nije, jeste. Pitajte bilo koliko dugo koristi CZ99, ispucuje mnogo metaka iz njega. Jeste su to sitni kvarovi, pucaju te opruge, ali opet mora intervencija oružara ukoli, ukoliko vi ne umete sami niko. Nisu svi ljudi uh, orijentisani da budu snalažljivi pa da mogu sami da poprave neke stvari. Opet mora intervencija oružara, opet iz, iziskuje vreme i sve, a platite ga isto koliko ste ga platili novog izbrojavku. E sada, ukoliko ne planirate pucati nešto previše, hoćete ispaliti 50 tak metaka godišnje, e onda vam je tu idealan izbor CZ 99 ili CZ 999. Trpeće oni 3-4 hiljade metaka, ukoliko pucate 50 do 100 metaka godišnje, trajeće vam izuzetno, izuzetno dobro. Ne treba vam za samoodbranu, ne treba vam za sport, volite da pucate, idete u streljanu i strelišta, ali ne toliko često. Tu vam je pravi izbor e, zastava, CZ99 ili CZ999. Računajte sami, ukoliko pucate 50-100 metaka godišnje, koliko će vam taj pištoj trajati. Trajeće vam bukvalno celog života, veoma, veoma dugo. E, tako da tu možete jeftino da prođete, CZ99 se kreće između 50 i 100 eura, 999 i oko 150 eura i za taj novac sasvim, sasvim solidna opcija za neko e, rekreativno pucanje, ali ne neko preterano rekreativno pucanje. Ukoliko volite da pucate dosta, gledajte nešto kvalitetnije. Opet kao kažem, kao što je zbrojevka, kao što je recimo Beretta Apex, kao što je Glock 17 koji puca stotine hiljade metaka bez ikakvih problema. Uh, ukoliko volite koristiti crnobarutne revolvere, nećete nabavljati dozvole. Naravno, oružje na crni barut je izuzetno zabavno. Ja obožavam ovaj uh, 1851 Navy, apsolutno ga obožavam. Naravno, tu imate i stare modele pištolje, ukoliko volite staro oružje. To su već široki kriterijumi, ima puno. Kolekcionari znaju zašto sakupljaju, ljudi koji vole da putu starog oružja znaju šta će već da kupe. Kažem za ljude koji tek ulaze u ovo i šta planiraju da rade, Eto, to je neka moja preporuka. Ukoliko ne, nećete da pucate mnogo, zastavin e, program CZ99 CZ999, ez 9 zašto ono je 50 ak 100 metaka godišnje da ispucate vam zaista dugo, naravno održavate svoje oružje. Ukoliko želite da pucate puno, a niste baš nešto skloni u održavanju, tu su i modeli tu je Glock i tome slično. Ukoliko želite da se bavite sportom, e, praktičnim streljaštvom, predstavnim gađenjem kako god, nemate mnogo para, tu, e, šta da radim, tako je jednostavno na našem tržištu, nemate ništa kvalitetnije e, i u tom kriterijumu, od zbrojevke. E, nemate mnogo para, želite se baviti PC-om, ja ovaj pištolj koristim za praktično streljaštvo, bez ikakvog problema, nije idealan za to, daleko od toga, ali vrši posao. Tako da CZ P09, Češka zbrojka P09, Češka zbrojka 50F, CZ 75, zašto ne? Imaju kapacitete okvira po 15 komada, oni ovima ovaj 19 kao što su već rekli. I zadovoljavaju kriteriju za bavljenje praktičnim strljašnjom. Ne bavi se svako praktičnim strljašnom da osvaja medalje i da budu uvijek u vrhu. Voli da se druži, voli da se oproba, da se takmiči, da bude deo tog kolektiva. Svakako opet topla preporuka izbegavajte zastavu, zbog, kažem, kvarova. Može da posluži u početku, ali će više da vas košta, jer ako vi kupite pa niste zadovoljni, pa onda mora ponovo da menjate oružje, već tu trošak ide sve više i više. Tako da opet preporučujem zbrojevku. Ukoliko imate novca, malo više, tu je opet glok. Zašto ne? Glock 17, Glock 34 je već skuplji ulazi u kategoriju skupljih oružja. Ovaj, ali Glock 17, Beretta opet je tu, e, imate puno proizvođača, ali ne naravno sa tom nekom prihvatljivom cenom kao što je Zbrojoka ili Glock. Zato, e, kažem, na tim takmičenjima puno e, Glockova, e, ljudi koji nemaju dovoljno para, nemaju, ne mogu da izdvoje hiljadu i više eura za pištolj Ukoliko imate da izdvojite malo više para, tu je neog, veoma, veoma veliki izbor, izbor oružja. Od zbrojovke Shadow 1, Shadow 2, koji su jeftiniji, tu su negde oko 100.000 dinara. Shadow 1 je malo jeftiniji, Shadow 2 je malo skuplji. Imate naravno koliko imate dosta noca, zavisi u kojoj disciplini želite da se u kojoj diviziji želite da se takmičite, imate i STI-ove, imate tanfoljo imate uh, Alien pištolj koji je nov na tržištu, mislim relativno nov, zaista fenomenal, košta 4000 evra, uh, imate ogroman, ogroman, ogroman izbor. To već koji ima dovoljno para, lako može da pronađe šta mu odgovara jer je zaista veliki izbor. Naravno nemate sve na tržištu Srbije, ali možete ili preko da vam uveze neko od prodavnici ili lično sami da uvezete. Napravit ćemo video i na tu temu kako da uvezete oružje iz inostranstva, vi lično kao fizičko lice. Samo još malo da istražim uh, kako to sve ide te procedure da bi vam objasnio sve u tančine. Uh, što kažem, što se tiče sporta, imate malo para, P09, uh, to 50F, P09, uh, Glock i tome slično. Imate malo više para, ne koriste e, džabe 90% takmičara u praktičnom streljaštvu s brojku Shadow 1 i Shadow 2. Sad zavisi kome šta više leži. Nekome više leži Shadow 2, nekome više leži Shadow 1. Meni lično, vidjeli ste, odlično sam pucao i sa Shadow dvojkom, međutim, meni Shadow Cats više leži, jednostavno mi više leži. Zato ćemo da ponovimo nekada test Shadow keca, ali na otvoreno na strelištu ovdje u Knjaževcu, da vidimo kako će da se pokaže on na, u zatvorenoj streljani, nije to to i kadori su malo tamni i nije to to, ne možete vi se snađite baš u zatvorenom prostoru kao što možete na otvorenom, praktično streljaštvo se ipak odigrava na otvorenom prostoru, na strelištima. Tako da ćemo nekada obraditi ponovo češku supraveku Shadow 1. SP-01 Shadow, pravilno kako da kažem. E sad, rekao sam, ukoliko imate više para, šta je vaš izbor. E, to su neki kriterijumi koji su, kako da kažem, osnovni iz izbor pištolja. Ukoliko, rekli smo ukoliko samo volite oružje da imate, ukoliko vam je ugrožen život, ukoliko želite da putite na strelištu malo ili mnogo, ili ukoliko e, želite da se bavite sportom. E, ukoliko volite neke druge kalibre, volite oružje, ali hoćete u nekom kalibru 10 mm auto, na primjer, imate i tu velikog izbora. Kažem, opet pogledajte, opisivali smo stvarno dosta pištolja, tek ćemo dopisujemo naravno. Imate veliki izbor, pa vidite šta vama odgovara, šta možete nađite. Što tiče revolvera, e, za sport, nešto dobrađujem, ne razumijem se u sportske revolvere. Što tiče revolvera za samoodbranu, e, kažem, ne preferiram, ali ukoliko neko voli revolver, kod nas ne možete da koristite čak ni u e, prirodi da nosite sa sobom ili za samilosni hitac u lovu, tako da je opet besmisleno pričati o tome. Ali za to ništa ispod kalibra 357 Magnum, naravno, 44 je najidealnija. Uh, ali opet, to sve mnogo, mnogo i košta. Revolveri mnogo koštaju, a zastavni revolver izbjegavati u širokom luku. Prvo, to je, možete da se vi ljutite na mene koliko god hoćete, to je najgori revolver ikada napravljen. Može da se dotira da bude solidan, ali svaki traži intervenciju iskusnog oružara, puškara, koji će to da dovede da bude to kako treba. Ovako, izbjegavajte to u širokom luku, ko Boga vas molim. Uh, sve ostalo može. Naravno, najizdržljivi revolveri, na, jedni od najizdržljivih revolvera na svetu, ne mogu baš da tvrdim, su rugeri. Rugeri, neko im ne voli dizajn, robustni su malo, ali zaista su izdržljivi e, revolveri. pretjerano dobri revolveri. Eto, recimo, neki moj izbor za revolver bio bi Ruger GP100. Jednostavno, komad čelika koji možete maltretirati koliko god hoćete, on jednostavno neće da prestane da radi. E, rekli smo naravno za sport, rekli smo za obranu, sve smo pokrili. U svakom slučaju, e, kada bi zaokružili ovako, da kažemo, koji je iz, pa, da kažemo, proizvođač, koji je najdostupniji na našem tržištu, e, odnos cene kvalitete je odličan, zaista češka zbrojovka. Uh, nikome ne plaće da to kažem. Ja bih voleo da mi je Češka zbrojka ka vi nemate pojma kakav bi ovo kanal bio na kom nivou da ga sponzoriš neka fabrika, ali naravno, nažalost, ne sponzoriše. Ja sam ovo platio uh, svojim parama ovaj pištolj, svaki metak koji ispalim ja plaćam svojim parama tako da nema ni govora o nekom sponzorstvu, jednostavno ono što ja volim. Naravno, ima ljudi koji vole Glocka, koji vole zbrojuku, ali ne možemo da sporimo da je zbrojuka i jeftinija od gloka. Ergo, bolji izbor za sve, jer svako gleda da uštedi, pogotovo na ovo današnje vrijeme, da uštedi neki novac i da dobije što više za novac koji da. Upravo dobit ćete najviše za novac koji date ukoliko izaberete zbrojku. Možete, možete da se ne slažete sa mnom, možete da se slažete, kako god, ta je činjenica. Kažem opet, nek, nek, neki pištolj koji je dosta jeftin, a dobar, to je P07 za 56.000 dinara, ljudi moji. Naravno, nisam zaboravio, nisam zapostavio ni eh, REX eh, pištolje, slovenačke pištolje. Eh, REX 0.1, REX Delta, REX Alpha. E, to su trenutno, e, naravno, mnogi neki od vas kažu, ne amerikanci ne vrše testove pouzdornosti kako treba, bla, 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 kako god. Trenutno jedan od najuspješnijih pištolja u Americi je upravo Reg Zero 1. Nije bez razloga sigurno, to je nacija koja ima pristup svako jako morožiju celog sveta. Tako da Reg Zero 1, službeni pištolj koji smo skoro predstavljali, je odličan, zaista odličan za i za samoodbranu i za mnogo, mnogo pucanja na strelištu. Naravno, neko je dos dobar za mnogo pucanja, dobar i za malo pucanja. Samo njegova cena je malo veća, 80 i koliko beše 6.000 dinara, čini mi se, Skuplji je od, recimo, P09 e, i P07, daleko skuplje. Ali, odličan pištolj, kompletan metalne konstrukcije, zaista fenomenalno režio u ruci, precizan, odličan. Radit ćemo i test Rex Delte, koji bi trebao da bude konkurent Glocku, e, tu imamo podeljena mišljenja. Neko me je ružan, neko me lep. Svakako je malo neobičnijeg dizajna nego ostali polimerski pištolji. Probao sam ga i u fabrici, probao sam ga i u streljani, zaista fenomenalno leži u ruci, fenomenalno kontrola, kontrola, odskoga i ultra precizan pištoljčić. Zaista. I naravno dolazimo do takmičarskog modela koji je Rex Alpha. Probao sam ga u fabrici, nisam imao prilike da ga mnogo e, probam. Probao sam ga u Storijani Barutana. Dobar je pr, na prvu loptu. Da li je izdržljiv i da li je tako pozdan kao Shadow 2 i Shadow 1? To tek vreme treba da pokaže. <clears throat> Jer e, još uvijek nije prošlo dovoljno vremena i dovoljno takmičarske upotrebe da bi rekli da li je dobar takmičarski pištolj. Ali što kažem, se tiče Rex 0.1 modela, nešto zaista zaista fantastično. Da li kvalitetnije od zbrojevke videćemo. Tu su sa kvalitetom. Ja mislim da su tu sa kvalitetom, možda je kvalitetni, možda nije, ne znam. Zaista, ali po onome kako Amerikanci testiraju i zamrzavanje, i blata, i peskovi, i sve jedino je Rek Zero 1 prošao sve te testove bez ikakvog problema. Naravno i one testove, pucanje 5000 metaka za što kraći vreme, znači pucaju 15, bacaju okvir, ubacuju nov okvir, pucaju 15 i tako menjaju se nekoliko njih. 5000 metaka, mislim za pola sata ili tako nešto, ništa pištolju. Bez ikakvog problema je sve progutao i radi kao sat. I Amerikanci su naravno prezadovoljni Pardon, <laughs> amerikanci su naravno prezadovoljni e, tim pištoljem, ali kažem još uvijek je malo jača, jača cena nego kod zbrojevke. Ono, opet napominjem na kraju, za novac koji date najviše ćete dobijete, dobijete kod češke zbrojevke. Zaista je tako. Hvala vam što ste bili uz nas. Nadam se da nismo bili previše doslovni. Osnovno da nisam bio previše doslovni. Mislim, sam sam ovdje kako mi. Nadam se da nisam bio previše doslovni. Da sam odgovorio na neka osnovna pitanja. Znači, nema odgovor na to pitanje koje najbolji piši, Samo zašto vam treba i koliko novca ste spremni da izvodite. To je ono najbitnije. Ovo je bilo još jedna epizoda na kanalu Dum Ukoliko želite da podržite naš rad, to možete učiniti noćno preko Paypal i su u opisu ovog videa. Također prijavite se na naš kanal na YouTube, podelite video na društvenim mrežima sa svojim prijateljima, a mi sa nekom novom epizodom vidimo sljedeći put.